Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Otvoreno s gradom Vukovarom. Grad Vukovar ušao u 2022. godinu sa sjajnim turističkim rezultatima i to unatoč pandemiji koronavirusa. Grad je posjetio veliki broj gosti, održane su brojne manifestacije, vratili su se i kruzeri. Više o prošloj godini u turizmu, ali i planovima za ovu, reći će nam moja današnja gošća, direktorica turističke zajednice grada Vukovara, Marina Sekulić. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, kao što sam i najavio, počnimo s tim kakva je zapravo bila prema pokazateljima prošla 2021. za turizam u gradu Vukovaru. Pa mogu evo samo ponoviti ovo što ste uvodno rekli, zaista sjajni rezultati. Možemo biti zadovoljni s onim, sa rezultatima koje imamo za prethodnu godinu unatoč i usprkos pandemiji s kojom živimo evo već 2 godine i gdje smo se morali prilagoditi i naš rad i sve planove sukladno mjerama, sukladno epidemiološkoj situaciji koja se mijenjala, kao što znamo, gotovo iz dana u dan. Što se tiče naših pokazatelja, turističkih pokazatelja, a prema sustavu e-vizitor, mi smo u prošloj godini zbilježimo 80% više dolazaka i 104% više noćenja. Moram naglasiti da ove rezultate promatramo bez učeničkih ekskurzija. Naime, u Vukovaru, kao što znate, Vukovar posjećuju 8. razredi osnovnih škola, ovi kojih evo u 2021. uopće nije bilo, barem ne u sustavu, oni, u obliku da ih je sustav bilježio. A u 2020. prije samog lockdowna u ožujku bilo ih je još u 1., 2. znači i do lockdowna jednim dijelom u 3. mjesecu. Tako da evo te rezultate kako bi bili usporedivi moramo promatrati zapravo bez tih brojki. Ako se pogledamo i našu rekordnu 2019. godinu koja je zaista bila u svakom pogledu iznimna. Ostvarili smo također jako dobre rezultate. Ponovno promatrajući učeničkih ekskurzija možemo reći da smo na 70% dolazaka i 80% noćenja. Dobri rezultati, sjajni rezultati, to nam evo i govori da unatoč pandemiji, odnosno možda čak i zbog pandemije i nemogućnosti putovanja van države u nekom trenutku. Jednostavno, evo i stanovnici Hrvatske su shvatili, ako možemo to tako reći, da postoji i kontinent, da postoji iznimna turistička ponuda na samom kontinentu, na istoku Hrvatske. I prema povratnim informacijama koje imamo od posjetitelja, mnogi su bili zapravo jako ugodno i pozitivno iznenađeni onim što su mogli vidjeti. Doživjeti, okusiti na istoku Hrvatske, pa evo i u Vukovaru. Kakva je situacija sa kruzerima? Znamo da ih dosta dugo nije bilo. Koliko dugo ih zapravo? Pa evo, isto tako u toj rekordnoj 2019. pristao je enorman broj 351. Kao Vukovar je kao riječna luka najveća jel, u ovom dijelu Hrvatske, tako da bilježimo i u tom smislu najveći broj pristajanja u odnosu na ostala pristaništa u samoj Hrvatskoj. Riječna, jel, o tome govorimo. A da, evo, najavljeni su za ovu godinu čak 355. u ovom trenutku. Tako da evo očekujemo ukoliko situacija ove godine bude epidemiološki povoljna, ukoliko i kako kod nas, znači u Hrvatskoj i u Vukovaru i procijepljenost, tako i u zemljama, tržištima, emitivnim tržištima odakle nam dolaze gosti s kruzera. Očekujemo da će ta brojka biti uvijek i bolja s obzirom da pred kraj sezone koja je negdje u 11. mjesecu svake godine ipak te brojke budu i veće. Jer naime Vukovar kao i zato jeste središte riječna luka, on je plovan, Dunav u Vukovaru je plovan 365 dana u godini, tako da se dogodi uslijed nekog niskog vodostaja ili slično da ipak kruzeri mogu pristati, a to mogu onda evo uvijek tijekom cijele godine u Vukovaru. Prošle godine evo vratili su se, to ste evo i dobro naglasili, 125 je bilo, znači opet ne toliki obim, ali opet ako usporedimo 2020. znači prvu godinu pandemije kada je pristalo samo 14, možemo reći da su se vratili, da je želja i volja za putovanjem tu, da će taj segment turizma u Vukovaru, odnosno na istoku Hrvatske, na Dunavu i Dravi iznimno rasti u budućnosti, odnosno u ovom čak donjem dijelu Podunavlja, s obzirom da je ovaj gornji dio Podunavlja dosta prometan, tako da evo teži se nekakvim itinererima u nižem ovom donjem Podunavlju. Najavljena je evo iz naše lučke
uprave izgradnja novog pristaništa za riječne kruzere koji bi trebao biti suvremen, odgovoriti evo na sve potrebe suvremenog gosta koji nas posjećuje tim putem. Razgovarat ćemo još o budućim projektima. Moram vas pitati koliko su zapravo rupu ostavio nedostatak kruzera, odnosno izostanak njihovih posjeta Vukovaru u odnosu na godine kada ih je bilo, kako ste rekli, svaki dan praktički po jedan. Ma gotovo svaki dan, nekad ih je bilo i po tri, jedan na drugog su bili nanizani. Ostavio je, naravno, ostavio rupu, naime, evo, što se tiče podataka posjećenosti lokacija koje inače obilaze kruzer, evo tu naravno da je došlo do smanjenja brojki, smanjenja broja posjeta, kao na primjer što je Gradski muzej Vukovar koji je evo bio manje više uvijek u itinererima, u programima posjete Vukovaru i Slavoniji, odnosno Hrvatskoj, isto tako Muzeju Vučedolske kulture i naravno evo ostalim memorijalnim mjestima koji također su evo u nekim od ruta obilaska posjetitelja s kruzera. Naravno tu je evo kako kruzeri, tako i ostali posjetitelji kojima je bio onemogućen dolazak ili koji su evo odustajali zbog situacije kakva je od putovanja. Naravno da su tu brojke drugačije u padu bile, ali veseli nas da ipak nakon samog popuštanja mjera, mogućnosti putovanja, ipak smo evo odmah zabilježili dolazak do duše sada, tada još individualnih gostiju, grupnih putovanja. Oni su tek sada evo u nekom novom zamahu. Što je to što zapravo privlači goste u grad Vukovar? Što je to što ih je evo u prošloj godini vratilo? Pa zasigurno to jesu memorijalne lokacije koje su i dalje, znači memorijalni turizam u Vukovaru jeste i dalje primarni motiv dolaska u Vukovar, međutim razvijaju se brojni drugi sadržaji od prije svega kulturne baštine, od obnove same kulturne barokne jezgre, središta grada, dvorca Eltsa, gradskim muzeom, nagrađivanim evropskim nagradama, mnogim priznanjima, Muzeja Vučedolske kulture u kojem evo očekujemo kroz godinu i pol dana da ćemo dobiti jedan suvremeni arheološki park koji će dodatno proširiti ponudu i sadržaje samoga muzeja. Tako da evo uz sve ovo što nudimo iz kulturnog segmenta sigurno je razlog za dolazak pored memorialnoga u grad Vukovar, a u protekloj godini sigurno je veliku pažnju, odnosno veliki magnet posjetitelja je bio i obnovljeni i otvoreni vukovarski vodotoranj. Naime, otvoren je krajem listopada, 2020. godine i u prošloj godini je bilježio se 83.700 posjetitelja, što je iznimno dobar i obećavajući broj i sigurni smo da će se taj trend nastaviti u godinama pred nama, jer evo samim svojom vizurom, znači samim svojim kao objekt, on je vrlo primamljiv, on je vrlo atraktivan, kao što sam rekla magnet, a svojom pričom koju on priča i mogućnošću da se popnete na tih 50 metara visine i dobijete jedan predivan pogled na grad, na Dunav, na Srijem, na vinograde. Zaista evo privlači velik broj posjetitelja, gostiju i to će sigurno biti tako i u budućnosti. Pripremili ste video, ja ću zamoliti režiju da ga pripremi za nas. Jedan video koji obuhvaća zapravo cijelu ovu turističku ponudu grada Vukovara. Pa evo, ako je režija spremna, možemo ga i mi pogledati. Može. Thank you.
Kakvi su vam planovi onda za ovu godinu? Pa evo, što se tiče planova u samim manifestacijama, jedan dio, evo, kao što ste i vidjeli kroz ovaj promotivni film, nastavit ćemo naravno i dalje. Naravno, svake godine nastojimo manifestacije proširiti, malo nadopuniti, dodati im neke nove sadržaje, uključiti nove partnere. Ono što je sad pred nama, što zahtjeva evo tako malo i dužu pripremu, nadamo se da nas korona neće u tome omesti, je u okviru Dana grada. Ponovno ćemo četvrti put organizirati festival nematerijalne kulturne baštine Svi zajedno Hrvatsko naj, koji ćemo nastojati proširiti sa jednom tematskom konferencijom o kulturnom turizmu koja će prethoditi samom festivalu. Nakon toga očekuje nas obilježavanje Međunarodnog dana Dunava kao grad okrenut Dunavu, koji želimo još dublje produbiti tu naš suživot i našu okrenutost prema toj velikoj europskoj rijeci koja nas definira evo već toliko stoljeća. Nastojimo i tu manifestaciju podizati svake godine na jednu višu razinu, uključiti što više i subjekata, udruga, partnera, kako bi svak na svoj način ipak na koncu pokazao tu pripadnost Dunavu. Organiziramo tu fišijadu i razna nekakva druga natjecanja vezana za ribolov i evo upravo Dunav, vožnju Dunavom i slično. Očekuje nas i ovo ljeto početkom srpnja Vukovar Film Festival, 16. po redu ove godine, koji evo ponovno pokušavamo vratiti, opet smo na Dunavu, vratiti na Dunav. On je naime po tome bio jedinstven, drugačiji od mnogih drugih, jer su se projekcije upravo prikazivale na jednom šlepu na samom Dunavu, koji evo nažalost već unatrag nekoliko godina ga nemamo, ali evo nastojat ćemo ponovno to vratiti tamo gdje je zapravo i počelo, iako projekcije se i dalje održavaju na samoj obali, uz Dunav, i to je ta njegova specifičnost koju evo po kojoj se razlikujemo od nekih drugih festivala. Nakon ljeta, naravno, ljetne nekakve programe, sadržaje, koncerte kao i svake godine, i krajem ljeta, odnosno početkom jeseni, 15. Vukovarski etnosajam i Oktoberfest, koji radimo evo zajedno sa našom udrugom Njemaca i Austrijanaca i sa Lions klubom. Nastojat ćemo evo i ove godine ponovno podizati na jednu višu razinu. Sa našim triatlon klubom i sportskim objektima Vukovar ove godine ćemo organizirati, odnosno podržati manifestaciju Brut Vukovar. To je Bike Rural Trail koji evo okuplja entuzijaste, zaljubljenike u brdski biciklizam, gdje evo svi zajedno možemo sudjelovati i promovirati taj zdrav način života. A nama je to apsolutno prioritet, odnosno u planovima razvijati dodatno biciklizam i cikloturizam, s obzirom da se Vukovar nalazi na međunarodnoj dunavskoj biciklističkoj ruti Eurovelo 6, i tu nastojimo od same infrastrukture, znači izgradnje biciklističkih staza u samu rutu, kako bi bili što sigurniji i na taj način privukli što više biciklista iz Europe, iz svijeta na ovaj, da se odvaže i odaberu našu rutu upravo kroz Vukovar, a tu je evo i Baranja i cijela Hrvatska sve do Iloka uključena. Tu moramo podići razinu sigurnosti, ali i promovirati to kroz ovakve manifestacije. I na kraju godine ponovno evo advent, koji od pretprošle godine organiziramo u samom dvorcu Elc, koji je evo bajkovit upravo zbog same lokacije i klizališta koje je tu postavljeno i svih ostalih sadržaja koje tamo organiziramo. Spomenuli ste neka od ulaganja u budućnost, u infrastrukturu, kao što su na primjer biciklističke staze. Što se još možda planira u tom nekom smislu ulaganja u projekte, u infrastrukturu turističku, možda u smještajne kapacitete? Pa što se tiče smještajnih kapaciteta, nama je iznimno drago da evo privatni sektor prepoznaje turizam kao jednu od mogućnosti izvora svojih prihoda, pa smo evo ove godine dobili još nova 6 smještajna objekta u Vukovaru, iznimno dobro i lijepo opremljena, prateći sve suvremene trendove, prateći i epidemiološku situaciju i nekakve preporuke, jer je sigurnost zapravo
jedna od ključnih stvari koje današnji gosti traže i očekuju. Tako da evo imamo oko 1040 ležajeva u gradu, a osim toga evo prije tjedan dana potpisan je ugovor za izgradnju novih sadržaja, odnosno turističku valorizaciju Park šume Adica. To je jedan iznimno atraktivan prostor od kilometar i pol samo od grada, ali jedna oaza mira, rekreacije, boravka u prirodi, u zelenilu, u tišini. I tu će se evo izgraditi jedan izgradit će se jedan adrenalinski park sa ziplinom i šetnica uz samu Vuku. Naime, tu protječe rijeka Vuka i tako da će biti uz tu šetnicu i novu stazu koja se trenutno gradi zajedno sa Hrvatskim vodama, će se uz Vuku povezati park šuma Adica sa centrom grada, gdje će biti evo i izgrađene ne samo šetnica nego i biciklistička staza. Tako da evo dobit ćemo i taj jedan drugačiji sadržaj, diverzificirat ćemo ponudu na taj način u gradu, jedan zabavni adrenalinski što će onda privući evo i neke nove goste u grad. Prije svega pretpostavljam da će to biti, očekujemo da će to biti obitelji sa djecom, mlađi ljudi željni nekakvog druženja u adrenalinskim ovako nekakvim okolnostima. Projekt Vučedol? Projekt Vučedol je arheološki park. Znači, Vučedol je projekt Ministarstva kulture i Muzeja vučedolske kulture na kojem je Turistička zajednica grada Vukovara također partner u segmentu vidljivosti i promocije. I projekt je vrijedan 15 milijuna eura. Započeo je potpisan ugovor prije 2 godine. Mi trenutno radimo na pripremi tehničke dokumentacije kako bi evo mogli krenuti u realizaciju. Očekujemo da će evo ovih prvom kvartalu ove godine biti izdana i građevinska dozvola, da ćemo krenuti evo i sa nabavom. Paralelno s time radi se na raznim strategijama, komunikacijskoj strategiji, strategiji upravljanja. Evo tu smo mi partneri kako bi evo promovirali upravo te sadržaje. Od samih sadržaja koji će nastati u samom arheološkom parku pored muzeja koji je trenutno tamo evo 2015. je otvoren, biti će još dodatno planetari izgrađen, obnovit će se već nekada je postojao tu restoran koji će se sad obnoviti, ali u skladu sa arhitektonski, u skladu sa ostatkom cijeloga parka. Uredit će se obala, pristanište za male brodice, komunalno pristanište, sojenice evo na otoku koji je upravo Orlov otok koji je neposredno preko puta. Hortikulturno će se urediti cijeli prostor, izgradit će se naseobe, znači rekonstrukcija vučedolskog naselja, tako da evo moći će se doživjeti zapravo život kakav je tu funkcionirao, kakav je tu bio prije 5000 godina. Vjerujemo da će uz vodotoranj koji je otvoren prije 1,5 godine, ovaj projekt biti još jedan veliki magnet za sve posjetitelje i Vukovar i u Slavoniju. Na samom smo kraju emisije. Evo, preostaje samo zahvaliti vam na gostovanju. Ja nadam se da će i ove godine i idućih godina od sve ove atrakcije koje ste naveli privući veliki broj gostiju, da će se vratiti kruzer i da će završiti ova korona. Pa evo, svi se tomu nadamo, vjerujemo da će to tako biti. Hvala vama lijepa na pozivu i na gostovanju vašoj emisiji. Hvala vama još jednom. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našoj emisiji. Hvala vama na pozornosti i doviđenja.